Dobrodošli. U ovom nastavku objasniti ću vam razlike između stare i nove verzije programa Paint.net. Čemu ovo? Pa dosadašnji nastavci tutoriala o ovom programu rađeni su na verzijama 3 nešto ili starijima. Pošto je program Paint.net napredovao do verzije 4 i više, u njemu su se dogodile neke izmjene. Što vizualne, što ispod haube, odnosno u samom kodu programa, odnosno promjene koje krajnji korisnik ne vidi, ali utječe na rad. Pa da vidimo što je ostalo od starog, a što imamo novog. Razlike nisu drastične, ali vidljive su, pa htio bi napomenuti neke od njih. Ovdje imamo prikazanu staru verziju programa. Nova nije bitno drugačija, kao što rekoh, ali neke razlike ipak postoje. Recimo ova alatna traka u dnu ima 4 gotova oblika, četverokut, onda ovaj sa zaobljenim vrhovima, elipsu i oblik koji možemo kreirati slobodnom rukom. U novoj verziji programa ta alatna traka nije bitno promijenjena osim ove 4 stavke. U novoj verziji imamo više mogućnosti, ali o tome detaljnije malo kasnije. Nadalje, ovaj prozor tu desno gdje se prikazuju otvorene slike, recimo mi ćemo otvoriti jednu, dvije i ovaj popis u novoj verziji programa je smješten otprilike negdje ovdje gdje se sada nalazi kursor miša i manje smeta nego ovdje, odnosno ne može doći do zabune prilikom zatvaranja ako želite kliknuti na ovaj X ili ovaj, a slučajno kliknete na X za zatvaranje programa. Nadalje, zatvaranje i otvaranje ovih prozora za odabir boje, za rad sa slojevima i povijest, morali ste ići izbornik Windows tu i ovdje uključiti ili isključiti željenu traku ili koristiti funkcijske tipke od F5 do F8. Pa da vidimo kako izgleda nova verzija programa. U novoj verziji programa, kao što rekao smo, ima nekih sitnih izmjena, pa da krenemo. Ove okvire za rad sa slojevima, bojama ili povijest poteza sada možete uključiti i isključiti na desnoj strani gdje se nekad nalazio prozor sa otvorenim slikama, odnosno njihove minijature. Kao što vidite, ovo je puno brže i praktičnije ukoliko niste navikli na tipkovnicu. A prozori sa otvorenim slikama redaju se ovdje. Pa ćemo i ovdje otvoriti iste slike kao i tamo. I sada ovdje u nizu ili popisu, kao i u staroj verziji, odaberete sliku na kojoj radite. Što se tiče alatne trake, vidite da je izgled ikona nešto promijenjen, a sami gotovi oblici su malo napredovali. Doživjeli su jednu malu evoluciju. Pa kad kliknete na njih, ovdje u ovoj alatnoj traci imamo malo veći izbor.
Ovdje su basic ili osnovni oblici. Tamo smo imali 4. Ovdje ih imamo malo više, odnosno duplo više. Ali imamo i neke nove. Recimo, otvoriti ćemo novu sliku. I imamo pentagon ili petokut, peterokut, šesterokut. Imamo Mercedesa, odnosno trokraku zvijezdu. Imamo četverokraku zvijezdu, nešto nalik znaku NATO-a. Imamo zvijezdu petokraku, ne, nije crvena. I imamo zvijezdu sa 6 krakova i ne, nije od nijednog šerifa. I tu su 4 strelice, onda oblačići i nekoliko gotovih simbola. Mogućnosti crtanja, odnosno vanjskih bridova i njihovih ispona ostale su nepromijenjene. I tako, s vremenom ću vam ukazati na razlike između stare i nove verzije programa ukoliko primijetim da je nešto bitno, a nije ovdje spomenuto. No ne vjerujem da će kao početnicima to biti bitno. Pa bi stoga s ovim kratkim prikazom razlika završio sa ovom temom. Do sljedećeg tutoriala srdačan pozdrav!